U petak 17. juna premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirne Sebašić posjetio je općinu Dobojug sa direktorom Porezne uprave Federacije BiH Šerifom Isovićem i rukovodiocem kantonalnog poreznog ureda Zenica, koji je ujedno i pomoćnik direktora Federalne porezne uprave Sabahudinom Ibrahimovićem, prisustvovao je svečanom otvorenju novo opremljene prostorije porezne ispostave u ovoj općini. Meni je drago da u sklopu ove zgrade koje smo evo skoro otvorili i za našu biblioteku, za prostorije općinskog vijeća, za civilnu zaštitu. Evo danas smo pustili i otvorili prostorije poreznog ureda. Ovo sve radimo radi građana Dobojuga, da bi građanima bile usluge na jednom mjestu i ovo je evo i cilj vlade Zeničko-Dobojskog kantona da olakša u svakom smislu građanima sve usluge na području Zeničko-Dobojskog kantona. Naravno da je vlada bila uključena i financijski i u projekat ove zgrade, a ja se moram ovom prilikom zahvaliti i Poreznoj upravi Federacije koja je ovo prihvatila i evo pod određenim uslovima sa lokalnom zajednicom, sa općinom Dobojug, napravila takav ugovor da će koristiti ove prostorije. Cilj nam je da na jednom mjestu objedinimo dakle ustanove institucije koje djeluju na području općine Dobojug i evo shodno gledom izgradnje ovog ovdje reprezentativnog objekta stvorila se mogućnost da u suradnji sa Poreskom upravom dakle i ove kancelarije damo im na korištenje i evo danas je zvanično uz prisustvo predstavnika Poreske uprave, direktora i evo premijera zvanično pušteni u rad i naravno evo očekujemo da ćemo zajedno raditi na tome da općina Dobojug bude prvijenac u smislu rješavanja određenih poreskih nameta, zajedno raditi na ubrzanju dakle, procedura i olakšavanja privrednicima i smatram da ćemo ako bude dakle, u tome zajedno uspjeti. Porezna uprava Federacije je ustrojena prema Zakonu o poreznoj upravi, ima 10 kantonalnih ureda i u sjedištu svakog kantona ima svoje sjedište kantonalnog ureda. Osim toga ima i 73 ispostave. Kantonalni porezni ured je organizovan u 12 ispostava i u principu imamo prilično sad zadovoljavajući smještaj. To se, kao i u ovom slučaju, obezbjeđuje saradnje sa općinama ili sa kantonalnim nivom. Objektivno porezna uprava je smještena u pravilu u neadekvatnim poslovnim prostorima. Mi smo zadnjih godina uspjeli par ispostava osposobiti, prilagoditi je boljim uslovima rada i mislim to na izvjestan način daje doprinos kako radu porezne uprave, tako i ukupnom naplati javnih prihoda. Evo i danas smo ovdje u Doboju gdje je, zahvaljujući prije svega načelnik općine Doboj, koji nam je ponudio općinski prostor koji je u vlasništvu općine da koristi porezna uprava, a do sada je porezna uprava bila u jednom zakupnom prostoru u privatnoj kući, tako da smo se na taj način kroz ovu uslugu, ako tako mogu reći, načelnika i dobru namjeru približili općinskim strukturama vlasti, približili poreznim obveznicima i građanima ove općine. Ovo znači prije svega puno poreznim obveznicima. Mi nastojimo da uvijek porezni obveznici imaju efikasnu, brzu i kvalitetnu uslugu. Sama lokacija omogućava građanima i poreznim obveznicima općine Dobojug da vrlo efikasno i transparentno rješavaju sve svoje, tako da kažem, i obaveze i probleme koje imaju u ovoj oblasti. Općina Dobojug ima 250 privrednih subjekata i uglavnom su gravitirali ovdje oko trga. Sad im je data mogućnost, općina investirala u sam objekat, dakle preko 270.000, ovdje u opremanju ovog objekta je negdje oko 6.000, ovih prostorija ovdje oko 6.000 i evo shodno tome ćemo naravno dalje nastaviti razvijati i pratiti potrebe kako Poreske uprave, tako i naših građana. Do kraja godine planirana je realizacija brojnih drugih projekata na području općine Dobojug. Neki od njih realizovat će se u saradnji i uz podršku vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Pa ono što smo mi opredijelili putem naših programa, to su ulaganja u vodnu infrastrukturu i to je već javni poziv i završen i projekti od općine Dobojug su aplicirani prema resornom ministarstvu. Ponovo su ovdje i projekti iz putne infrastrukture. Do građana općine Dobojug su i razni poticaji iz Ministarstva privrede, poljoprivrede,
resornog ministarstva za rad i socijalnu politiku i to je na građanima evo Doboljuga koji će, ako su zainteresovani, da apliciraju i naravno ako ispunjavaju uslove da, tako da kažem, da povuku sredstva za sebe, odnosno za općinu Doboljuga. Prostorije porezne ispostave u općini Doboljug sada su u potpunosti opremljene, te su stvoreni dobri uslovi za kvalitetan servis i podršku građanima. Očekujemo da će ovi bolji uslovi omogućiti da njeni zaposlenici u buduće pružaju još kvalitetnije usluge građanima i poreznim obveznicima sa područja ove općine, a što će u konačnici doprinijeti da Doboljug bude mjesto ugodnog življenja.